Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav. Pratite vijesti Slavonske televizije. Započinjemo uobičajenim pregledom najvažnijih događaja koji su obilježili današnji vruć dan u zemlji. Jesu li Hrvati uistinu neproduktivni na poslu i kako bi danas anketirani građani podigli radnu motiviranost? Evo odgovora iz naše današnje ankete. Pa ne znam. Nemaju volje. Nemaju volje naši ljudi raditi. Mislim da je stvar mentaliteta, što? Ne mentaliteta, nego novaca. Nisu motivirani dovoljno novcem. Tako je. Rade, ne dobiju. Ne dobiju po par mjeseci, pa vidi se to i na televiziji svakde. Oni rade po par mjeseci, ne dobiju, propadaju firme. Kako će raditi? Nema volje. On ne zna, hoće sutra dobiti otkaz. Živjeli, imali smo što smo htjeli. A ti i ja, a ti i ja. Sad smo sjena s ulica, gradska djeca nesretna, ja i ti, ja i ti, mi smo ovdje živjeli, imali smo što smo htjeli, a ti i ja, a ti i ja, sad smo sjena s ulica, gradska djeca nesretna,